Teplimijelom je maligna bolest, znači bolest koja ukoliko se ne liječi i ukoliko se ne liječi pravomreveno, može završiti e, invaliditetom i u najgorem slučaju zapravo smrću bolesnika. Zbog toga je važno da ukoliko bolesnika... Treba liječiti da se takvo liječenje, bez obzira na trenutno stanje sa COVID-19 infekcijom ne odgađa. Znači, liječenje kod bolesnika, bez obzira na trenutnu situaciju treba započeti. Zašto? Zato što se radi o bolesti koja ima svoju biologiju, koja ima svoj način ponašanja i koja je u nekim stvarima zapravo specifična. Multiplim jelom je bolest koja, recimo to tako, izaziva dovodi do razgradnje kosti, uzrokuje takozvane osteolize. Ta se razgradnja kosti, oštećenje kosti može recimo desiti u području kralježnice i u tom slučaju ukoliko dođe do pucanja takve kosti može doći do ozljede leđne moždine i u tom slučaju bolesnik može ostati čak i nepokretan. A da ne spominjemo da to može ostaviti za zapravo trajne posljedice po pitanju bolova koji se onda teško kupiraju i sa snažnim analgeticima. Znači može dovesti do invaliditeta. Također se radi o bolesti koja može dovesti do oštećenja bubrega. U slučaju značajnijeg oštećenja bubrega može se desiti da naš bolesnik završi na dijalizi. Dijaliza zapravo značajno remeti kvalitetu života bolesnika i takvi bolesnici moraju odlaziti u bolnicu na postupak dijalize i dva i tri puta tjedna. Što znači nastojimo spriječiti takve posljedice i zbog toga ovu bolest treba početi liječiti na vrijeme osim same terapije koju ova bolest zahtjeva koja je zapravo kombinacija kemoterapije i pametnih lijekova koji se mogu primjenjivati na različite načine bilo da se unose peroralno znači uzimaju na usta bilo da se daju u obliku subkutarnih injekcija bilo da se daju u obliku intravenskih injekcija znači lijekovi se mogu primjenjivati na različiti način Pored tih lijekova koji se primjenjuju za liječenje same bolesti, postoji i takozvana potporna terapija, a to su pak lijekovi koji se daju da se smanji oštećenje kosti. Lijekovi koji se primjenjuju, kemoterapija i pametni lijekovi, imaju naravno i svoje određene nuspojave. Pa se uz primjenu određenih lijekova koji se koriste za liječenje multiplog mijeloma postoji jedna veća sklonost trombozi. Zbog toga treba primjenivati i lijekove koji su protiv zgrušavanja. To je posebno važno sada istaknuti u ovo vrijeme kada imamo i ograničeno kretanje naših bolesnika i posebno voditi računa da zbog tog ograničenog kretanja naši bolesnici uzimaju i tu terapiju koju, koja rječava nastanak tromboze. E, isto tako ovi bolesnici e, mogu razviti jednu neutropeniju odnosno smanjeni broj leukocita, smanjeni broj granulocita što dodatno stvara sklonost infekcijama i zbog toga kad liječimo ovakve bolesnike treba voditi računa o vrijednostima leukocita i ukoliko je potrebno primijeniti faktore rasta granulocita da bi na taj način smanjili njihovu sklonost raznim infekcijama. infecções. Liječenje multiplog mijeloma, posebice u ovim sada novim uvjetima kada imamo sve potentnije, sve jače i sve učinkovitije lijekove, može dovesti i do hipogama globulinemije. Imunoglobulini ili gama globulini su zapravo korisni našem organizmu za obranu od infekcija. I kod takvih bolesnika kod kojih primjećujemo da se smanjuje nivo imunoglobulina, odnosno gama globulina, potrebno je te gamma globuline primjenjivati intravenski kako bi se imunitet naših bolesnika poboljšao. Znači, um, ono što, bi, što je važno istaknuti, liječenje ne treba odgađati, ali je potrebno liječenje odabrati prema svakom bolesniku ponaosob. S obzirom da se mogu primjenjivati različiti lijekovi, treba ovisno o samom stanju bolesnika, ovisno o mogućnostima bolesnika prilagoditi liječenje kako bi bolesnik to liječenje mogao adekvatno pratiti a da se što manje zapravo izlaže riziku zaraze koja potencijalno postoji. Samo liječenje maligne bolesti Također post, po, predstavlja jedan vjerojatno pojačani rizik za zarazu m time što mora dolaziti u bolnici, m time što se imunološki sustav narušava primjenom ovih lijekova. No, svejedno još uvijek je zapravo opasnije imati malignu bolest i malignu bolest treba zapravo, malignoj bolesti treba zapravo i u ovom trenutku dati prednost.